Sretni smo imati vrijedne i dobro organizirane udruge na području grada Osijeka koje rade i realiziraju odlične projekte, programe, jednokratne aktivnosti. Njih je bilo i u ovoj godini unatoč situaciji sa koronom, te smo raspisali javne natječaje i udrugama dali podršku u iznosu skoro 1 000 000 kuna. I dalje, naravno, držimo palčeve svim udrugama da uspješno realiziraju i da što prije zajedno sudjelujemo u živo u svim projektima. Hvala vam također što ste nam ove godine sufinancirali dva naša projekta. Jedan od projekata je Osječka mirovna nagrada, a drugi projekt koji smo prijavili na područje 3 stvaralaštvo mladih je sufinanciranje naše mirotvorne škole.